Crveni meteo alarmi danas u Bosni i Hercegovini, tačnije u 5 regija. Provjerili smo kako se naši građani nose sa visokim temperaturama. Oni koji nisu uspjeli iskoristiti vikend za odlazak na more, preplavili su obale rijeka i bazene. Meteo alarm se izdaje kao upozorenje javnosti na ekstremne vremenske prilike. Sistem koristi 4 boje i ilustruje vremenske prilike. Zelena znači da se opasno vrijeme ne očekuje, slijede narandžasta, žuta i crvena. Upravo crvena označava najveću opasnost i danas je tom bojom bilo obilježeno 5 regija u Bosni i Hercegovini. Oni koji nisu uspjeli otići do mora, preplavili su obale rijeka i bazene. Boga mi lijepa, evo počeli smo sa kafom, cigaretom, kasnije ćemo roštiljac malo, bit će čevapa, fileta, krilcadi, salati, lubenci, tako. Uglavnom lijepo nam je stvarno. Rijetki su oni koji su danas ostali u kući. Visoke temperature i vikend bili su i više nego dovoljni razlozi da bazeni budu prepuni kupača. Pa što će vruće kući, onda malo se razladimo, malo osježimo od topline. More, problem s malom djecom, auti, gužva na granicama, tako u svakom slučaju ljeto je da se iskoristi na bilo koji način. Kupam se i dođem nekad sa mamom, tatom, kupam se. Evo s bratom i s drugaricom izašla malo vani, vruće i otišli malo na plivamo. Sve su prilike da će bazeni i rijeke i narednih dana mamiti građane na kupanje. Meteorolozi najavljuju da nema osvježenja. Dani koji slijede bit će još i topliji. Temperature će se penjati i do 41 stepen. Evo super, uživamo pravo. Super je uvijek, vrijeme sunčano. Uživamo baš. Kako je voda? Super. Nije hladno toliko, pa je baš ekstra. Malo se sunčamo. Predaha u hladu ili na bazenu čini se, jedino nema za građevinske radnike. Bilo vruće ili hladno, oni imaju rokove koji se moraju ispoštovati. Liječnici su u nekoliko navrata upozoravali poslodavce da zaštite radnike od vrućine, a neki od načina su dovoljno odmora, rashlađivanje, tekućine i više malih obroka, poručuju liječnici.